Doletjele su na zidove prostora u Kararinoj ulici na broju 8. Bivše zrakoplovne agencije, koja je potpuno obnovljena, dobila novu namjenu. Mi smo postali za 0 kuna skrbnici ovog prostora. Želit ću ga iskoristiti baš da kroz ovaj prostor iskomuniciramo i nađemo način komunikacije sa muzejskim posjetiteljima. Uređenje nove pulske galerije C8 stajalo je oko 200.000 kuna, koje su u Arheološkom muzeju Istre uložili iz svojih prihoda. Radilo se 6 mjeseci. Maknute su pregrade, riješeni su podovi, popravljene su zakrpe gdje je puštalo, popravljena su stakla, spušteni su stropovi, napravljeni razglas, napravljena je rasvjeta. I u novije izložbeno-galerijski prostor napokon mogla useliti prva izložba. Stigla je iz Zagrebačkog arheološkog muzeja. Prikazuje bogatu materijalnu i duhovnu kulturu koja je vezana uz temu ptica. Na zidovima se tako mogu pročitati informacije o glavnim karakteristikama 6 skupina ptica. U vitrinama je izloženo 100 uporabnih predmeta iz perioda od bakrenog doba do novog vijeka. Cilj je također bio prikazati predmete, dakle u stvari na kojima se ptice prikazuju kao motiv, odnosno predmeti koji su izrađeni u obliku ptica. Izložba potvrđuje i sve vremensku inspiraciju, ali i simboliku ptica. Jednostavno se na taj način željelo prikazati koliko su ptice zaista od uvijek utkane u ljudski svijet i kako su od uvijek bile inspiracija ljudima i umjetnicima u duhovnom, ali i materijalnom životu. Današnje otvorenje izložbe i nove pulske galerije dio događanja u povodu Međunarodnog dana muzeja koji se obilježava u nedjelju.